Dobro vam večer, dobro nam došli. Poštovani gledatelji, u susret danu sjećanja na žrtvu Vukovara, u ovotjednoj presici prisjetit ćemo se ratnih dana u Vukovarskoj bolnici. Ostanite s nama do kraja emisije. Vaša i naša gošća u ovoj emisiji je doktorica Vesna Bosanac i ratna i sadašnja ravnateljica Vukovarske bolnice. Doktorice Bosanac, dobro vam večer, dobro nam došli. Hvala vam. Hvala što ste pristali za ovaj razgovor, jer vjerujem nije se lako tako često i toliko godina poslije sjećati uvijek iz početka svega onoga što se ovdje događalo. Da, teško je o tome svemu svaki puta ponovno razgovarati, mada pogotovo sad u studenome svaki dan živimo ponovo s tim. Međutim, kad se o tome razgovara, kad se podsjećaš svih onih i najsitnijih detalja koji su negdje duboko u našoj podsvesti, onda stvarno nam se čini kao da je to sve bilo sad nedavno, zapravo ovih dana. Toliko su jake te emocije i nije lako naučiti živjeti s tim. Zapravo vrijeme tu nije onda ništa utjecalo, kako se obično zna reći, da vrijeme liječi sve. Pa dobro, nije sigurno utjecalo vrijeme, jedino što život ide dalje, što zaista ima toliko i sada i posla i događanja da jednostavno nemaš vremena razmišljati o tome. Ali kad o tom razmišljaš, kad govoriš, kažem pogotovo ovih dana u studenom, onda ponovo se preživljavamo i sjećamo se svega do najsitnijih detalja. I moji prijatelji, suradnici koji su proživjeli rat u Vukovaru do kraja, slično osjećaju. Sjećanje na ove teške vukovarske dane ovih dana budila je i ova presuda Haškog suda takozvanoj Vukovarskoj trojci, koja je upravo odlukom toga suda nažalost postala i Vukovarska dvojka. Da, to je sigurno bilo za sve nas razočarenje i naljevanje alkohola na ranu, jer bez obzira na sve što niko ne može vratiti ono što se dogodilo, vjerovali smo, makar donekle, da će pravda biti zadovoljena tim presudama u Hagu. Kad je došlo do tih sramotnih presuda i oslobađajućih i zapravo odluke tužiteljstva da se neće ni žaliti na cjelokupnu presudu, to sigurno da na neki način nas čini tužnim i razočaranim nakon svega što se dogodilo. Sad nakon 16 godina da nema razumijevanja ni želje da se barem donekle pravda zadovolji. Da. Tužitelj se zapravo nije ni potrudio dokazati da su i Šljivančanin i Mrkšić bili provoditelji strašnog master plana osmišljenog zapravo u Beogradu i da su znali za grobove na Ovčari koji su iskopani dan prije pokolja. Pa, sad, što je točno bilo tijekom cijelog suđenja, ja ne znam. Ja znam onaj dio gdje sam ja bila kao svjedok i znam ono što sam već i ranije se uvjerila kad sam svjedočila u Hagu, a to je bilo i protiv Slavka Dokmanovića i protiv Slobodana Miloševića. Znam da ima dovoljno dokaza u Hagu da zapravo sudsko vijeće ima na raspolaganju jako veliki broj različitih dokaznih materijala, tako da je postojala volja da se presudi u korist pravde, da to ništa nije priječilo. Morat ću vas pitati za jedan komentar. Ovih dana smo mogli pročitati kako je odvjetnik Veselina Šljivančanina između ostalog rekao da je Šljivančanin obranio čast bivše JNA i ono što je rekao to je da su oni kao obrana imali najmanje problema sa svjedocima koji su bili Hrvati, sa žrtvama. Jer kako kaže, Hrvati su svjedočili onako kako su oni doživjeli strahote besmislenog rata na tim prostorima. A mi smo iz takvih iskaza, posebno oni koji su bili u bolnici, kao što su doktorica Bosanac i doktor Njavro, uspjeli dokazati ovu tezu da tamo nisu bili civili.
Pa kažem, ne mogu ja baš komentirati to jer nisam to ni čitala, ni sam pročitala presudu u cijelosti, ali znam da to nije točno jer ja kad sam svjedočila u Hagu, ja sam ponela medicinsku dokumentaciju za sve koji su identificirani u masovnoj grobnici na Ovčari, gdje je razvidno da je od 200 tijela koja su iskopana tamo, 104 bilo ranjenika i hrvatskih branitelja i civila i da je bilo 18 djelatnika medicinskog centra Vukovar, da je bilo 3 djece koji su mlađi od 16 godina, da je bilo 2 žene od kojih jedna bila trudnica i o tome sam ja sve dokaze osobno tamo predala preko tužiteljstva sudskom vijeću, tako da to nije točno sad što ste vi pročitali, nisam ja to ni čitala, ni slušala komentare. Sigurno da odvjetnici ovih optuženika mogu biti zadovoljni presudama koje su donesene, ali ja mislim da je nešto drugo pozadina tih presuda, politički pritisci na sudsko vijeće. To sam rekla već nekoliko puta javno, jer i na ranim svojim svjedočenjima tamo sam primijetila da je moguće političkim pritiscima utjecati na sudsko vijeće u Hagu. Nažalost, nije onako kao što svi misle da je to Međunarodni sud pravde. I to, evo, sam se zaista uvjerila da to nije tako, da nema pravde za vukovarske žrtve u Hagu. Da, ali to svakako treba reći. Vi ste upravo to ovih dana izjavili da na ovome svijetu za Vukovarce nema pravde, ali nekakva pravna zadovoljština bi ipak trebala biti. Pa trebala bi, da. Da. Doktorice Bosanac, idemo se polako vratiti u onu ratnu 91. u ljeto kada ste vi postali ravnateljicom tada medicinskog centra Vukovar. Da, to se dogodilo u srpnju 1991. godine. U to vrijeme sam ja tek preuzela od svog bivšeg šefa odjel za pedijatriju i naravno da smo mi svi u Vukovaru pratili sva događanja još od 1990. pa i ranije od pobune kosovskih rudara, od takozvane jogurt revolucije u Novom Sadu. To su sve prostori koji su nama bliski i pratili smo to. Zatim balvane u kolovozu 90. Sjećam se jednog sastanka u jesen 91. U Zagrebu, pedijatara svih, gdje pedijatri Srbije uopće nisu došli. Sjećam se te zime kada su uhapsili Špegelja i svih ti, pripremao se rat, to smo svi osjećali. Međutim, ipak moram reći da sam se nadala, valjda što sam nekako u duši, neki pacifista, da će se ipak nekim političkim pregovorima uspjeti na neki način smiriti ta situacija, da će doći do nekog razumnog rješenja. Sjećate se onog bivšeg predsjedništva Jugoslavije kad su onim Titovim vlakom imali sastanke uvijek u Drugoj Republici ili u Ljubljani ili u Bosni. Sve sam se nadala da će valjda razum pobijediti, da će se uspjeti naći neko političko rješenje. Vlak mira proći tim prostorima. Da, mislim da će se dogoditi, evo recimo što se sad dogodilo Češkoj, Slovačkoj, da ove na neki način. Međutim, kažem, evo, ta velikosrpska politika koja je nekako kod nas već u proljeće 91. se počela ispoljavati i pogotovo nakon ubojstva policajaca u Borovu Selu, nam je već bilo jasno da neće to biti tako jednostavno ni na našim prostorima. Međutim, evo, onda su već u tom periodu, u rano ljeto, počeli padati granate na Borovo naselje i na sam grad Vukovar. Veliki broj zaposlenika srpske nacionalnosti jednostavno više nije došao na posao. Tako da ja kad sam izabrana za ravnatelja medicinskog centra Vukovara, to je vršitelja dužnosti, sam prvo formirala krizni stožer unutar same bolnice. Imala sam pomoćnike koji su za određenu
zapravo djelatnost bili zaduženi, obzirom da u to vrijeme u medicinskom centru je bila i primarna zdravstvena zaštita i dom zdravlja i bolnica i zajedničke službe, da prvo napravimo točnu evidenciju koji je na poslu, ko nije. Mi smo to gledali već na Novosadskoj televiziji, da neki naši djelatnici su formirali ratnu bolnicu u Boboti, recimo, a još su se vodili kod nas na godišnjem odmoru ili na slobodnim danima. Tako da smo krenuli prvo u točnu evidenciju koga ima na poslu, koga nema evidenciju uopće s onim s čim bolnica raspolaže. Tad sam ustanovila da su zalihe lijekova i potrošnog sanitetskog materijala i svih potrepština koje su nužne i za rad u miru, a kamoli u ratu, zapravo na nuli, da je bolnička ljekarna prazna. Jer su prije toga, to sam čula, medicinske sestre odnosile masovno i zavojni materijal i lijekove u ratne bolnice u selima oko Vukovara. S većinom srpskom stanovništvu. Da, tako da evo, to je na neki način bilo konac srpnja, početak kolovoza. Oprostite, možemo reći koliko je bilo zaposlenih u ovom mirnom vremenu do rata, nekih do više rata od 900? Do rata je bilo 933 zaposlenika, a zatim tad u koncem srpnja, početkom kolovoza, ostalo je 650 zaposlenika. Većina zaposlenika srpske nacionalnosti, liječnici, medicinske sestre su otišle, ali u kolovozu i neki koji su otišli u slobodni dio Hrvatske. Tako da nas je ostalo prvo 650, onda u rujnu nas je bilo 350, da bi, evo, kad je bila potpuna blokada, do kraja ostalo 330 ljudi koji su radili u ratnoj bolnici Vukovar, u rezervnoj ratnoj bolnici u Borovu Komercu i u civilnim skloništima koje smo preuredili i za prihvat ranjenika i bolesnika, jer je jako puno zapravo bilo ljudi koji ostalo u Vukovaru. 45.000 stanovnika, koliko je bilo do rata, u Vukovaru je ostalo oko 30.000 stanovnika, a na koncu u potpunoj blokadi 15.000. Tako da smo imali i u Borovu naselju oko 5.000 ljudi, u centru grada Užim oko 5.000 i na Mitnici 5.000 ljudi, a premalo je bilo dobro organiziranih protuatomskih skloništa, tako da su sva skloništa prvo organizirana, a iza toga dobri podrumi veliki u stambenim naseljima, u stambenim zgradama, gdje je boravilo između 30 do 60 pa i do preko 600 ljudi, recimo u nekim od tih podruma. Onda smo mi u tim skloništima i podrumima koje su imali više od 300 ljudi formirali i tim liječnika, medicinske sestre koje su imali osnovnu opskrbu lijekovima, tako da ljudi ne bi morali dolaziti u bolnicu i izlagati se zapravo pogibelji. Da. Moramo našim gledateljima reći kako se mi sada nalazimo u atomskom skloništu Vukovarske bolnice, koje je pretvoreno sada u muzej sjećanja, mjesto sjećanja, a zapravo je to bilo mjesto života i rada u ono vrijeme. Da, prošle godine smo ovo vrijeme otvorili ovaj muzejski prostor, mjesto sjećanja na Vukovarsku bolnicu 1991. godine, jer već i prije toga pokazivao je, posjetitelji Vukovara su pokazivali veliki interes da dođu vidjeti u podrume bolnice, tako da je Ministarstvo zdravstva i socijalne skrbi je formiralo povjerenstvo koje je odredilo ovaj idejni projekt koji su realizirali gospodin Propadalo i gospodin Željko Kovačić, mjesto sjećanja na Vukovarsku bolnicu u svim sadržajima kako sad možemo vidjeti. Ova prostorija gdje smo sada je bila jedinica intenzivnog liječenja gdje su ležali najteži pacijenti i ranjenici nakon operacija. Osim ove još ima tri prostorije, jedna u kojoj su bile trudnice, novorođenčad i rodilje. Zatim jedna soba gdje su bila ranjena djeca i zdrava djeca naših medicinskih sestara. Tu ovako u jednoj prostoriji 43 djece boravilo cijelo vrijeme ne izlazeći van.
Osoba sa nosilima i lakšim ranjenicima, takozvanim lakšim, znači ljudi koji su imali i povrijeđene i amputirane ruke i noge, ali su ipak se mogli popeti na kat, tako da smo imali u ovom skladištu uvijek oko 120 pacijenata, mada je to kapacitet možda za 30 sveukupno, ali smo evo pokušavali što više ljudi smjestiti, obzirom da su bile sve kuće srušene i da nakon liječenja praktički iz bolnice smo jedino mogli poslati od 1. listopada pa dalje samo u podrume i u skloništa po gradu. Niko nije mogao ići ni kući, niti van Vukovara. Da, u bolnici su zapravo mnogi našli utočište. I kako je vrijeme odmicalo, tako dakle i oni koji su došli više nisu imali kuda nazad. Ne, imali smo, uglavnom smo mi primali ranjenike i bolesnike. A oni koji su bili civili, a nisu, a dolazili su ovamo, njih smo smještali u okolna civilna skloništa. Jedino obitelji medicinskih sestara sa područja grada gdje je bilo sve srušeno su bili ostali ovdje, i to djeca ovdje u protuatomskom skloništu, a supružnici su bili određeni u radne grupe koje su radili za bolnice na dobavi hrane, na dobavi humanitarne pomoći. Tako, svi su bili radno angažirani za bolnicu. Da. Doktorice Bosanac, zapravo radnog vremena više nije ni bilo. Od kojeg razdoblja? Do kad ste još, recimo, funkcionirali nekako? Još ste išlo kući na posao iz posla tamo do 13.9. Posle toga je bilo nemoguće. Već je grad oko bio srušen u potpunom okruženju, već je bilo toliko opasno ići na posao da smo doneli odluku kod nas u kriznom štabu bolnice da više ne može niko ići kući, nego da svi moraju ostati u bolnici, da mogu dovesti, kažem, supružnike ili djecu ili nekoga koga imaju u ostalom dijelu grada, obzirom da je već gotovo bilo 50% zgrada srušeno. Praktički su ljudi svi živjeli u podrumima. Bolnica je bila propisno označena? Da, propisno označena. Imala je na krovu upravne zgrade jedan znak križa i u dvorištu gdje je sad ovaj spomenik za žrtve Vukovara i Vukovarske bolnice koji je nedavno otkriven. Na tom mjestu, na tom travnjaku je bio jedan veliki znak Crvenog križa koji je bio uočljiv. I iz aviona, što je najvažnije, jer svi su nas gađali sa svih položaja dalekometnim topništvom i oružjem, tako da, a i avioni obavezno svakog dana su preletavali i bombardirali i bolnicu i okolicu. Ispadne da je to zapravo bila dobar putokaz gdje se bolnica nalazi. Da, neki su govorili da bi trebalo maknuti Crveni križ, jer im je on zapravo orijentir da mogu bacati bombe. Da. Je li bilo nekih dana kada se činilo da su normalni, recimo, da nema? Ili su svi dani doista bili? Svi su dani bili preteški. Jedino po noći, tamo negdje poslije 90 sati, se malo smirivala situacija, prekinulo je pucanje. Imala sam osjećaj kao da su se i ti zločinci umorili od pucanja. Ja sam znala po noći ću štab još poslati faks ili apel neki. I onda sam potpuno sama vozila kroz grad i vidjela da zaista mir i tišina. Mada u zadnja dva tjedna prije pada i po noći je bilo i granatiranja i gorio je cijeli grad. Ali već ujutru u 6-7 sati je ponovo počelo. Među ranjenicima bilo i neprijateljskih vojnika? Je. Kakav je bio odnos, kako su reagirali ljudi koji su bili tu? A čujte, ljudi su znali da su to neprijateljski vojnici. U početku su oni ležali u jednoj zasebnoj sobi. Međutim, uskoro u tu sobu njihovu proletila granata, ali evo, nije se ništa dogodilo. Razorila je samo taj zid. I onda su i oni bili povučeni u hol na podruma gdje su i svi drugi ranjenici bili. I ti vojnici su bili isto tretirani kao svi drugi pacijenti. Oni sami su skupa sa mnom apelirali da se prestane
bombardirati bolnica i razgovarali sa generalom Rašetom telefonom. Međutim, naravno, nije bilo odgovora ni na moje, ni na njihove apele. Ljudi koji su bili u nesreći, svi su bili nekako jednako u nesreći. I medicinske sestre koje su svakodnevno radile s njima, bio je jedan mladić koji je umro isto od plinske gangrene već pred kraj. Isto je svima bilo žao što se to dogodilo, jer na neki način dok je on tu ležao i dok je bio tako teško bolestan, su se uspostavile neke veze. On je pričao svoj život, kako se to uopće našao u Vukovaru. Tako da, evo, ti zločinci jugoslavenske vojske koji su sada tako slabo osuđeni su zapravo ubijali svoje. Da. Spomenuli ste apele. Koliko ste ih poslali? I na koje sve adrese? Pa, pravda, kažem, nisam točno brojila jer je bilo i usmenih i pismenih apela. Svakoga dana sam bar jednom na dan slala apele. I u međunarodnu zajednicu, Međunarodni crveni križ i političarima koji su tad imali neku moć, kao što je bio Cyrus Vance kao Genscher. Svakodnevno zaista smo slali apele i Hrvatski radio Vukovar i Siniša Glavašević i ja sam slala faksom u Hrvatski ured pri Evropskoj promatračkoj misiji u hotelu i u Zagrebu i odande su ga distribuirali dalje u cijeli svijet. Meni se činilo tada da zaista to niko neću i ne zna, tek poslije kad sam ja sama izašla iz zatvora i kad sam obilazila mnoge adrese tih istih političara, vidjela sam da su oni čuli za njih, da su primili te apele, ali ipak ništa nisu učinili. Liječnici bez granica su pokušali pomoći, no ta pomoć je bila... To je bio konvoj organiziran Ministarstva zdravstva u to vrijeme našeg sanitetskog stožera. Oni su pokušali pomoći. Međutim, su, kažem, u prvom pokušaju bili zaustavljeni u vojarni od strane jugoslavenske vojske. Tamo je cijeli konvoj lijekova i sanitetskog materijala ispražnjen u potpunosti i vraćen nazad. Onda, nakon tjedan dana, ponovo su pustili, ali sa potpuno praznim kamionima. Čekaonice su zapravo postale kirurške ambulante, što je nekako nezamislivo. Čekaonice su postale kirurški odjeli. Ambulanta je postojala jedna jedina za hitni prijem, gdje su svi dolazili, gdje su pregledavani, određivana je hitna dijagnostika, liječenje, operacije i tako. I onda su dolazili teže ranjeni ovdje u ovu prostoriju koja je bila šok soba, odnosno jedinica intenzivnog liječenja, ili ako su bili nakon tretmana lakše ranjeni u određene sobe. Prvo gore je bilo i u holu internog odjela, kad je prenapadi su bili prežestoki, onda samo u suterenu. Tako da sve i čekaonice i ambulante u suterenu su bile bolesničke sobe. I pojedine prostorije na rengenu i hodnici. Sve je bilo prepuno ranjenika i bolesnika. Kako ste izlazili na kraj s osobljem? Nisu svi liječnici kirurzi, ali kako smo mogli čuti i vidjeti, poslije ispostavilo se da u takvim uvjetima nije se gledalo. Svi su učili i svi su radili. Pa imali smo tri kirurška tima koja su neprekidno radila od jutra do večeri. Imali smo uz kirurge i ortopede i specijalizante iz kirurge i pomoć iz kriznog stožera Ministarstva zdravstva. Kolege su se mijenjali u početku svaka dva tjedna na terenu i dolazili tu kod nas, dok nije bilo tako žestoko. A zapravo od konca 9. mjeseca, kad više konvoj koji je predvodio dr. Husar više nije mogao dolaziti, onda su svi koji su došli na 15 dana ostali do kraja. Tako da smo tu imali doktora Tomislava Vlahovića iz Klaićeve bolnice, doktora Jelinčića koji je kirurg na Rebru sada. Zatim smo imali anesteziologe, doktora Kušta, doktora Kratofila i medicinske sestre, instrumentarke iz Klaićeve bolnice. Tako da
Evo, oni su s nama ostali do kraja, uz sve naše liječnike koji već tu jesu bili. S tim da smo liječnike opće medicine ili specijalnosti koje nisu bile tad nužne, ako smo imali viška, recimo, ginekologa, onda smo organizirali tako posao da su u najprenapučenijim skloništima u Borovu i u gradu Vukovaru isto bili raspoređeni liječnici i medicinske sestre koji su skrbili za te stanovnike koji su bili u skloništima. Kako ste uopće koordinirali s tim izdvojenim, isturenim dijelovima pomoćnim bolnicama? Komunicirali smo telefonom. Dok kad su potpuno pukle veze, onda smo kuririma, gardisti su prenosili poruke, odvozili lijekove. Kad se dogodilo, recimo, da nas jedna sestra medicinska nazvala sa Olenice da izgleda jedno dijete ima šarlah, onda su doktorica Šipe, koja je pedijatar, i doktor Jagetić išli tamo u izvid, odredili terapiju penicilinom za one koji jesu bili zaraženi i profilaksu suma medom za sve ostale. U to vrijeme smo srećom imali dosta lijekova tih, tako da smo uspjeli suzbiti tu epidemiju. Tako da, evo, improvizirali smo i snalazili se točno svakodnevno od jutra do kasne noći. Koje su još epidemije prijetile? Spomenuli ste bili plinsku gangrenu, čini mi se da je to bio jedan... To se već na kraju da javljalo, jer više nije bilo mjesta, prenapučena je bila bolnica, više nismo mogli evakuirati ranjenike, nije bilo vode, imali smo minimalno zaista vode za njegu, za ono sve što nam treba, tako da je to i u zadnja tri tjedna prije pada se pojavila plinska gangrena koju smo liječili i konzervativno i kirurški koliko smo mogli. Međutim, nažalost, neki su podlegli. Tako da zaista je već bilo jako teško raditi. Bilo je dana kada je jako puno, na desetine, dolazilo ranjenika. Imate dan čak više od 90 u jednom danu da je bilo ranjenika. Je. 92 ranjenika je najveći broj evidentiran da je primljen jednoga dana, a 12 je najmanji broj ranjenika u ta najteže tri mjeseca od 15. kolovoza do 18. studenog. Kako ste uspjeli sve to i evidentirati još i voditi svu potrebnu dokumentaciju? Vodili smo zaista dokumentaciju na više razina i u prijemnoj ambulanti i operacijski protokoli i kirurški i anestezijološki, temperaturne liste, povijesti bolesti, otpusna pisma, otpusnice za one koji su izlazili konvojem i za one sve koji su dočekali ovdje okupaciju. Za sve smo vodili višestruku točnu dokumentaciju. Svakodnevno smo slali broj poginulih za koje smo imali podatke i ranjenih i u policijsku postaju i u Hrvatski crveni križ, tako da su ti spiskovi izlazili iz Vukovara, ali izlazili su do 6. studenog preko faksa i maila. Iza toga je bilo već sve blokirano. A cjelokupnu dokumentaciju oduzela jugoslavenska vojska kad su ušli 19. i 20. studenog, tako da sada u Vukovarskoj bolnici da tražite neku potvrdu da ste ovdje ležali do 90. sve postoji i od 92. postoji, ali 91. kao da nije ni bilo. Da, tome ćemo malo kasnije o tim zadnjim danima. Možete li, doktorice, uopće opisati kako to izgleda kad 90 ranjenika dođe u jednom danu? Mi znamo sada u ovim ipak drukčijim uvjetima nekakvim i gdje su bolji uvjeti rada kad imamo težu prometnu nesreću, koja je to trka i koji je to način zbrinjavanja? Pa ekipe su bile spremne, čekale su, ranjenice su dolazili i dovozila ih je hitna pomoć i branitelji su dovozili sa bojišnice i civili i to su dolazili. Recimo, kad je pogođen dom umirovljenika, onda ih je dovezeno 20 u jednom satu i poginulih i ranjenih staraca. Kad je pogođena jedan stan na Olajnici, 15 djece, od kojih su dvoje poginuli
a 13 ranjene su dovedene u roku od pola sata. To su ti dani kad je zaista bilo najteže bombardiranje i kada su ljudi jednostavno dovoženi na sve moguće načine, neprekidno od ujutru do noći. Da, trebalo je to i psihički sve izdržati, ne samo fizički. Da, teško je bilo, naročito kad su dovedli jednu baku koju je granata otkinila ruku i držala je unuče, bebu koju su mrtvu donijeli. Onda su sestre počele plakat. Onda sam ih ja maknula sa prijema, jer ono što je najvažnije, nikad ranjeni i bolesni nisu smjeli primijetiti da nam je teško. Jedna moja prijateljica i suradnica od prije rata, Anica Sila, ona živi danas u Zagrebu, je jedan put došla mi reći da više ne može napraviti sapsto obroka u kuhinji jer da nema vode. Onda smo to organizirali, improvizirali, ali najvažnije je bilo to što sam ja tad primijetila na njoj da ona nije našminkana. Uvijek je bila malo počešljana, dotjerana, nasmijena. I to me je baš zabrinulo. Onda sam izgrdila i rekla da više takva ne smije izaći među ranjenike, da se mora našminkati. Ona nije mogla vjerovati da ja to njoj govorim, a to je jako bilo važno. Jer ljudi su u nama ipak imali neku sigurnost, znali su da će njima biti lakše, da su sigurniji ako smo mi dobro, ako smo spremni raditi, pomoći. Tako da, evo, trudili smo se na sve načine pružiti podršku svima najbolje što smo mogli. A što je vas osobno držalo u tim trenucima? Pa nekako preuzela sam na sebe tu odgovornost i onda sam morala imati snage za sve. Da nisam uopće razmišljala. Nikad sam izlazila van i hodala, koliko put su me znali branitelji zaustaviti, pa nemojte baš sad, pa vidite da sad baš granatiraju. Ja sam imala tako neko uvjerenje da se meni neće ništa dogoditi, ja baš sad moram otići autom u štab ili vamo ili namo. I evo tako je bilo, nisam bila ni ranjena, a izlagala sam se stvarno svakodnevno više puta. Godina tradicije, tisuće proizvoda vlastite robne marke i renomiranih svjetskih proizvođača u maloprodaji i veleprodaji. U trgovinama Patričar cijene bez konkurencije u Hrvatskoj. Ostanimo odgovorni, čuvajmo sebe i druge. Dezinfekcijske barijere, Grad Eksport, Vinkovci. Doktorice Bosanac, u sve te teške dane ovdje u ovoj bolnici, odnosno u ovom atomskom skloništu, i rađala su se djeca. Je, da, ove prostorije do nas smo imali sobu za trudnice i rađaonu. Rađala su se djeca i slavili smo rađanje djece i evo, cijeli život se zapravo održavao u podrumima. 18 beba je rođeno? Je, od srpnja do studenog. Neka su djeca čak ovdje ostala bez roditelja jer su bile premale tjelesne težine, majke su ošle kući, tako da evo, smo ih odhranili do kraja, dok nisu opet došli k svojim roditeljima. I onda dolazi oni najteži dani, 18., 19., 20. studenog. Da, kad je zapravo bilo već jasno da nećemo dobiti nikakvu pomoć, da neće biti uspostavljen koridor, niti vojni, ni humanitarni. Intenzivirali su se pregovori u Zagrebu. Naš tadašnji ministar zdravstva, ratni profesor Hebrang, je pregovarao u ime hrvatske vlade s Andrijom Rašetom pod okriljem Međunarodnog crvenog križa evropskih promatrača. Potpisan je sporazum o evakuaciji bolnice i civila iz Vukovara koji se trebao dogoditi 18. studenog. Ujutro 8 sati trebale su doći tri ekipe Međunarodnog crvenog križa s promatračima
i to iz Beograda, dvije, jedna preko Dunava, brodom. Međutim, evo, nije došao niti Međunarodni crveni križ, ni Evropska zajednica, ni promatrači, nego vojska sa svim onim koji su išli s njima i različitim rezervistima i četnicima. I to je bilo zaista najteže vrijeme, ta 2-3 dana, dok nije to sve skupa završilo. Za neke tako da su imali sreće i prošli u evakuaciju u slobodni dio Hrvatske, do nekih među kojima smo bili dr. Njavro i ja, koji smo završili u zatvorima i logorima u Srbiji, i do onih koji su evo najteže prošli jer su maltretirani i ubijani na Ovčari i na drugim stratištima. Jer evo, Ovčaru smo pronašli zahvaljujući preživjelim svedocima i tamo je ekshumirano 200 tijela. Ali iz bolnice još fali cijeli jedan autobus i ranjenika i bolesnika i djelatnika. Još preko 500 ljudi iz Vukovara i naše kraja se vodi kao nestali. Još ćemo se malo vratiti na ovaj 18. studenoga. Kako je se organizirao u tome trenutku ovdje život? Je li nastala panika? Kako je funkcioniralo? Mi smo zapravo znali da će se dogoditi evakuacija. Mi smo u tu nedjelju prije 17. već radili transportne mobilizacije, pripremali bolesnike i ranjenike, obilazili pojedine punktove ovih podruma. Ja sam se dogovorila sa svima da kad prođe evakuacija se nađemo nakon kraćeg odmora u Ministarstvu zdravstva, da vidimo kad i na koji način ćemo dalje raditi, kad ćemo se vratiti. A to se sve događalo prije nego što je ušla vojska. Taj još ponedjeljak, 18. je bio očekivanje. Međutim, 19. su oni ušli u bolnicu oko 12 sati u podne. Ja sam stalno zvala telefonom, razgovarala sa svima, sa Rašetom. On mi je rekao da je Mile Mrkšić zadužen i da će on doći u bolnicu i provesti sa Međunarodnim crvenim križem evakuaciju u bolnicu. Međutim, kažem, niko nije došao. Tek na večer su došli popodne, došao Šljivančanin, onda su počeli odvoditi civile sa gornjih katova, jer u to vrijeme je jako puno iz cijelog grada tu došlo ljudi. To je bilo negdje oko 2000 ljudi u bolnici, u krugu bolnice. Tako da su oni prvo odvodili civile, odijelili su muškarca od žena, vozili kamionima na velepromet. Mada u to vrijeme ja nisam ni znala kud ih voze, ni šta se dešava. A niste ni slutili najgore, pretpostavljam, nakon svega toga da bi pred očima svjetske javnosti bi se to dogodilo. Onda kad su počeli ulaziti u bolnicu, baš različiti tih rezervisti, mada je vojska kao čuvala, ulaze u bolnicu. Međutim, svejedno su ulazili. I neki koji su radili u bolnici, pa su sad došli kao na strani okupatora. I onda su se ljudi zapravo počeli bojati i izgubili su nekako tu hrabrost, pogotovo kad su odveli mene i pola ljudi su odveli praktički već tada tog dana i više od pola, jer 120 ranjenika je odvedeno u srijedu, 20. Svi koji su odvedeni na Ovčaru ili negdje su odvedeni to jutro, kao i gotovo cijelo medicinsko osoblje. Tek za sljedeći dan, 21. je ovdje ostalo 54 još teška ranjenika. U samo nekoliko medicinskih sestara, to su bile naše časne sestre i ove sestre iz Zagreba koje su bile dragovoljci i svećenik Berišić Smiljan. Oni su ostali još do sljedećeg dana. A ovi koji su odvedeni 20. a koji su preživjeli, ti su onda u Mitrovici čekali u njihovom vojnom tom stacionaru do sutradan i onda su tek pušteni u četvrtak 21. u konvoju u slobodni dio Hrvatske, dok ova većina praktički je tada ranjenika i bolesnika odvedena i još ni dan danas ne znamo gdje su. Kad ste se prvi put susreli s Veselinom Šljivančaninom? Pa tad kad je došao u bolnicu, tad sam ja i vidjela utara. Kako je taj susret izgledao? Pa mene zapravo došao obavijesti Željka Zgonjanin, ona je
bila tad predstavnik našeg Hrvatskog crvenog križa, da su počeli odvoditi muškarce civile sa gornjih katova. Onda sam izašla van i onda sam vidjela da on rukovodi tom evakuacijom. I onda sam se pobunila i tražila gdje je Međunarodni crveni križ. On je bio dosta arogantan i onako. Rekao mi da gledam svoja posla i da idem u bolnicu i da čekam Međunarodni crveni križ dok su oni istjerivali ljude od oskorsa katova. I onda je ponovo došao na večer sa predstavnicima Međunarodnog crvenog križa. I onda sam opet po noći su me vozili u Negoslavce na ispitivanje tamo. Isto sam ga srela i tamo ispitivao. On još jedan neki, ne znam kako se zvao. Tako da u više navrata sam ga srela. Da, a nažalost danas kao da tu nikad nije ni bio. Tih 5 godina, recimo. A čujte, on sigurno zna da je bio i on sve zna što je radio, ali, nažalost, nema pravedne presude za njega. Da. Doktorice Bosanac, onda počinje i ova vaša druga osobna kalvarija, ako mogu tako reći. Odvođenje u zatvor. Da, onda sam ja... Niste znali zapravo kuda idete? Ne, pa Marina Vidić i mene su odveli kao da idemo na pregovor s Međunarodnim crvenim križem. Odveli su nas prvo u Vukovarsku vojarnu i tamo smo bili taj dan cijeli i na večer su mene odveli samo u zatvorsko vozilo. A unutra su već bili doktor Njavro i Anton Arić, onda su nas vozili, nismo znali kod nas voze. Vozili su nas u Beograd, pa su tamo okružili, onda su nas vratili ponovo u Mitrovicu, tako da smo mi došli u Mitrovicu negdje oko 2 ili 3 ujutro. I onda sam tamo bila 3 tjedna u Mitrovici, onda sam još 3 dana bila u Beogradu, u vojno-istražnom zatvoru u Samici. I onda smo razmijenjeni sa ratnim zarobljenicima, većina liječnika, svećenika. 13. prosinca sam došla u Zagreb avionom. I tako je taj dio križnog puta završio. Poslije je počelo progonstvo, neizvjesnost za sve nas. Sve do 1997. godine kad smo se vratili, evo sad je 10 godina, kako se borimo sa jednim trećim dijelom našeg križnog puta, to je povratak, reintegracija i povratak. I evo, obnova i sve ono što slijedi. Kad ste se vratili prvi puta, kakav je bio vaš susret osobni s bolnicom, s ljudima koji ste prvi tu zatekli? Prvi puta smo došli tajno, doktor Njavro, profesor Hebrang i ja Kolima Svjetske zdravstvene organizacije iz Osijeka. Kad je to bilo? To je bilo 9. rujna 96. Onda smo obišli cijeli grad. To je bilo za mene veliko uzbuđenje. Dan je bio sunčan, suh, potpuno srušeni grad. Ali ja sam to i očekivala, takav je bio kakvog smo ga i zatekli, samo bilo puno više žbunje i drveća koje su rasle iz kuća. Tako smo da onda obišli smo taj naš grad prvi put, a onda smo išli na pregovore u vojarnu sa generalom Kleinom, ali to je bilo kasnije. 97. onda sam posle prvi puta bila kad je išao vlak za Vukovar sa predsjednikom Tuđmanom, ako se sjećate. E onda su nam prvi put dopustili da prohodamo po cesti i to su nas tamo kod Ine na priljevu iz autobusa ostavili, mogli smo prošetati do kolodvora, znači 200 metara. A prije toga u ožujku, to sam još zaboravila, smo bili u hotelu Dunav na nekom predizbornom skupu, su tad bili izbori. Kad su nas gađali onim jajima. Da, i to se sjećamo svi, da. Da. To se svi sjećamo. Ja sam nekoliko puta. Onda u 7. mjesecu sam tu došla definitivno kao voditelj povjerenstva za reintegraciju. U to vrijeme nas je UN-ov transporter vozio prvo, onda kasnije pratnje obavezno prijelazne policije.
I onda sam tu i ostala, evo, stalno, do sada. Rekli ste kako onda kada je, evo, neprijatelj ušao u grad, da je bilo onih koji su radili s vama, ali su odmah prešli na tu neprijateljsku stranu. Jeste li neke od njih možda našli ovdje po povratku? Da, naravno, pa ovdje smo našli. U to vrijeme, 97. godine, ovdje zdravstvo bilo organizirano tako da je u cijelom Podunavlju bio zdravstveni centar Sveti Sava, koji je obuhvaćao bolnicu i sve ambulante primarne zdravstvene zaštite od Iloka do Tenje, do Šodolovaca, Mirkovaca, cijeli taj okupirani dio, to je bio sve zdravstveni centar Sveti Sava. I posebno je bio Dom zdravlja Beli Manastir. Ovdje je bilo 750 zaposlenika koji su zatečeni. I evo, nas nekoliko je došlo, sestra Biba, doktor Šimunović, Marijana Mihaljević, doktorica Mađarević i ja, koji smo tu započeli taj proces reintegracije. I tako onda smo počeli zapravo prvo opet sa evidencijom točno gdje ko radi, ko odakle je došao. To je bilo zaista svakakvog svijeta u bolnici. A među njima je bilo tih koji su bili na strani neprijatelja ili negdje, ne znam gdje. I onda, to su bila ta prva najteža dva mjeseca. U početku smo spavali u Vinkovcima, u hotelu, tamo svi Vukovarci su spavali, i poglavarstvo, i mi, i učitelji, i svi. To je bilo prevelika gužba. Onda smo mi ovdje vidjeli da u hotelu Dunav zapravo ima mjesta i da tu nema još nikog, tako da smo se mi onda odmah preselili u hotel. I tako da smo prve te mjesece tu bili i potrebno su dolazili i svi drugi povratnici, liječnici, medicinske sestre. Organizirali smo da prvo dolaze u izvid, dva puta tjedno su dolazili u organizaciju Ministarstva zdravstva ovamo vidjeti kakva je situacija, gdje smo, gdje trebaju se javiti raditi, kako im stoje kuće, da li im ko živi u kućama, su potpuno srušene. I tako malo po malo smo organizirali sustav zdravstva i ovdje od zatečenog osoblja koje je ostalo i od ovih koji su se vratili. Tako da nas je bilo negdje na koncu 97. godine već 50 povratnika, a ovdje je bilo 450 zatečenih ljudi. S tim da one koji nisu prije radili u Vukovaru smo vraćali tamo odakle su došli ili su išli u Osječku bolnicu, u Vinkovačku bolnicu ili u Knin, Obrovac. Odsvud je bilo tu zatečenog osoblja, Pakrac, Lipik. I a mnogi su bili koji su odmah otišli jer nisu imali osnovne uvjete, niti nostrificirane diplome, niti domovnice, što su osnovni oni uvjeti za sklapanje ugovora o radu. Jednom sam negdje pročitala kako ste rekli kad ste došli ovdje u bolnicu da ste zatekli jako puno smeća. Je. A mislim, ako je bolnica, ako je toliko veliki broj zaposlenika, kako to uopće? Pa čujete, to je baš bilo sve staro, derutno, bilo je stvarno u cijelom gradu jako puno smeća, a i u bolnici, znaš, kad uđeš negdje, posjetiš ono zadahne čistoće, naročito gore na kirurgiji u Jilu gdje bi trebalo biti najčistije. Tako da prvo smo nabavili deterđente, krpe, metle. I evo, trudili se makar, iako je bolnica bila kao malo, ona je bila jako srušena 91. Onda 92. su oni sanirali djelomice ta oštećenja od rata i granata. Recimo, odjel pedijatrije je bio godinu dana, valjda prije nek što ćemo mi doći obnovljen. Tako da smo, evo, makar organizirali to da se očistimo, da snimimo situaciju, da vidimo što opće postoji od opreme. I onda postepeno krenuli u zanavljanje, u obnovu i tako. Da. Kako za sve ove godine, kad se, evo,
manje više uspješno vraća od umjetnina. Pa evo sad zadnji primjer gdje smo imali da su i vraćeni čak konji u Hrvatsku. Kako da dokumentacija iz te ratne 1991. godine nije vraćena? Pa nije vraćena upravo zbog toga da bi mogle ishoditi ovakve presude kakve su ishodile. Jer ja prvi put kad sam bila u Hagu i preko našeg ministarstva vanjskih poslova, kad su se kao uspostavile te neke veze između država bivše Jugoslavije, sam pismeno tražila dokumentaciju. I u Hagu sam dobila odgovor pismeni da ovoga, nažalost, nisu mogli doći do dokumentacije, ali da suprotna strana tvrdi da je nedostupna. A sigurno nije nedostupna i sigurno je dan danas čuvana u Beogradu. Međutim, oni su je zato i odneli, zato je ne daju da prikriju ratne zločine. I usprkos svemu tome, međunarodna zajednica je onda i dalje nemoćna, jel? Pa ne, to nema dokaza, kažu. Da. Doktorice Bosanac, evo, prošlo je određeni broj godina. Već smo rekli i uvodno kako se stalno te uspomene evociraju, ali život teče dalje. Vukovarska bolnica je danas respektabilna bolnica za ovo područje. Pa evo, ja sam zadovoljna, mada sve skupa to ide sporo. Mi smo sad tu već 10 godina i ipak smo uspjeli dio bolnice obnoviti, dio izgraditi nove poliklinike. Dio će upravo sad biti raspisan natječaj za obnovu svih bolničkih sadržaja. Tako da vjerujem da će u narednom periodu, koji će sigurno trajati isto jedno još 3-4 godine, zaista biti bolnica u potpunosti obnovljena. Imamo dosta mladih liječnika, jako dobrih. Imamo veliki broj specijalizanata koji se još nalaze na specijalizaciji. Tako da ovako, moji kolege i ja smo sad već nekako najstariji doktori u bolnici. Tako da vjerujem dok mi dođemo do mirovine da ćemo ostaviti obnovljenu bolnicu sa kvalitetnim mladim liječničkim kadrom i kadrom medicinskih sestara i cijelog ostalog. Jer mislim, stvarno naše građanstvo, ne samo Vukovara, nego i okolno cijelog dijela naše županije i šire, mogu reći da su zaista zaslužili da imaju jednu dobru i kvalitetnu bolnicu i da ne moraju ići nigdje dalje tražiti liječničku pomoć nego tu kod nas. Oprostite što ću vas pitati, ali jeste li umorni pomalo od svega toga, jer to je... I pa sami ste rekli pa da je to neka nova bitka. Da, povremeno, ako jesam. I godine su i više kilograma i različiti problemi. Međutim, treba mi opet samo malo da se odmorim pa da opet dobijem volju i snagu da idemo dalje i da nekako završimo sve što treba još od obnove i organizacijsku strukturu i tako dalje. Tako da imam volje i snage još to napraviti do kraja. Jeste li ikad razmišljali da ste se možda trebali maknuti od Vukovara i početi neki novi život? Pa bi vam možda pa u nekom smjestu bilo ovako, lakše? Pa bilo je o tome i govora i razmišljanja. Međutim, ja sam uvijek rekla, ja sam razmišljala o tome da se preselim u Zagreb još dok sam bila na liječničkom stažu i na specijalizaciji itd. I onda kad na neki način imaš šansu da biraš i da izabereš gdje bi volio živjeti, da li u velikom gradu, da li u Zagrebu raditi na klinici, imala sam mogućnosti i poziva da ostanem i onda. Ali nekako me uvijek privlačio Vukovar i volila sam tu živjeti, tu sam osnovala obitelj. Mislim da je ovdje zaista kvaliteta života puno bolja nego u velikom gradu. A pogotovo kad je neko ovako nasilu razbije, istjera, onda nekako nisam uopće dvojila da se neću vratiti, jer mislim da svojim povratkom i obnovom i podrškom ljudima, ne samo ja, nego i moji kolege koji su skupa sa mnom bili do kraja u Vukovaru, zapravo sada ponovo, dobijamo bitku za Vukovar i dokazujemo svima da je Vukovar hrvatski grad i da ćemo uvijek napraviti sve da pružimo podršku i pomoć svim ljudima koji žele ovdje živjeti. Na samom kraju emisije
možda neka poruka našim gledateljima, možda vašim prijateljima koji su bili s vama u bolnici i proživjeli te teške ratne dane, a sada i nisu tu. Možda poruka onima koji traže još svoje najmilije, bez obzira jesu li završili na Ovčari ili... Mi komuniciramo, stalno smo u vezi sa kolegama koji su tu radili s nama i sa obiteljima zatočenih i nestalih koji dolaze uvijek i kod nas u bolnicu. Svim prigodama i sad će opet doći kad budu dane sjećanja na žrtvu Vukovara. Poruka zapravo svim onima koji se još nisu vratili u Vukovar da dođu i da se vrate, jer Vukovar je svakim danom sve ljepši i sigurno će im biti lijepo ovdje živjeti. Neki puta se ljudi misle da će, zato što su ostali negdje dalje, lakše zaboraviti. Neće nikad zaboraviti, jer ono što su tu proživjeli, ono što su tu izgubili, to uvijek ostaje u tragu, u ljudima, u podsvijesti i bolje da se suoče što prije, da se suoče sa prijateljima i s nama skupa, nego da to pokušaju zaboraviti, jer zaboraviti se ne može, mora se naučiti s tim živjeti. I nek se vrate lijepo i nek dođu tu živjeti s nama, to će biti bolje nego da budu negdje dođuši i da moraju ponovo stvarati svoj život. Doktorice Bosanac, hvala vam lijepa za ovaj razgovor. Molim. Poštovani gledatelji, vama hvala za pozornost. Bila je ovo još jedna presica koju za vas realizirala Vinkovačka televizija. Osledite dalje uz program svojih televizija. Do sljedećeg susreta u presici. Srećan pozdrav.